Krav Story, kanal prirodne medicine. Dragi prijatelji, dobar dan. Danas ćemo pričati o jednoj ženskom bolestu. Polipi na materici, uzroci, simptomi i lečenje. Polipi na materici su izrasline pričvršene na unutrašnji zid materice, koji se pretežno u šupljinu materice. Bujanje stanice endometrija dovodi do stvaranja polipa na materici, poznato kao endometrijski polip. To treba da znate, da veličina polipa na materici može biti u rasponu od nekoliko milimetara do nekoliko santimetara. Moguće je imati jedan ili više polipa na materici. Oni obično ostaje tu. Polipi na materici najčešće javljaju kod žene u klimakteriju ili menopauzu, iako su također prisutni kod mlađih žena. Simptomi polipi na materici. Simptomi polipi na materici uključuju nepravilna menstrualna krvarenja, primjerice česta, nepredvidiva, promjenljiva trajanje i težine, krvarenje između menstruacija, prekomerno teško menstruacija, vaginalno krvarenje nakon menopauze, neplodnost. Neke žene mogu doživjeti samo svjetlo ili oskudno krvarenje ili čak biti bez simptoma. Nemojte riskirati, liječnik će vas uputiti na ginekološki pregled rodnice i uzimanje cervikalnog razmaza. Potražite liječničku pomoć ako imate vaginalno krvarenje nakon menopauze, krvarenje između menstruacije, nepravilno menstrualno krvarenje. Na te simptome obavezno javite se liječniku. Uzroci polipa na materici. Iako tačan uzrok polipa na materici nije poznat, čini se da veliku ulogu imaju hormonalni čimbenici. Polipi na materici su estrogenski osjetljivi, što znači da oni reaguju na estrogen na isti način kao sluznica materice, rastu kao odgovor na cirkulaciju estrogena. Lečenje polipa na materici. Mali polipi bez simptoma mogu se sami povući. Lečenje je nepotrebno, osim ako postoji rizik od raka materice. U ostalim slučajevima, liječenje može uključiti nekoliko mogućnosti. Lijekovi, određeni hormonalni lijekovi, uključujući progestin i agoniste, koji izlučuje gonadotropin, mogu smanjiti polipe na materici i ublažiti simptome. Kiritaža može biti korištena kao laboratorijska ispitivanja prilikom dijagnoze ili se ovim postupkom mogu ukloniti polipi. Liječnik može obaviti kiritažu uz pomoć histeroskopa, ali mu omogućuje pregled materice prije i nakon postupka. Hirurško uklanjanje. Tijekom ovog postupka liječnik koristi histeroskop kako bi pogledao unutrašnjost materice. Identificira polipe i ukloni. Uklonjeni polipi mogu biti poslani u laboratoriju na mikroskopski pregled. Nakon tretmana kući odlazite isti dan, ali ako bude potrebno možete dobiti lokalni anestetik prije početka procedure, ali nije teška. Dva dana prije zahvata ne smijete stupati u odnos. Cijeli zahvat u prosjeku traje između 15 i 30 minuta. Dan nakon zahvata trebali biste moći vratiti normalnim aktivnostima. Možete osjećati blago bol ili grčeve slične menstrualnim bolovima. Iz rodnice može krvariti nakon 10 dana. Normalno je imati obilni iscjedak do 2 vene dele nakon zahvata. Spolni odnos preporučuje se prakticirati nakon iduće menstruacije. Ako polipi sadrži kancerogene stanice, vaš liječnik će razgovarati sa vama o idućim koracima u procjeni liječenju. Rijetko polipi na materici mogu se ponoviti.
U tom slučaju može se biti potrebno više tretmana. Postoji prirodno lečenje polipa. Premda se radi o benignim rastlinama, najsigurnije je lečiti kod ginekologa. Donosim vam tri prirodna recepta uz uklanjanje polipa na materici. Prirodan lijek za lečenje polipa na materici je mješavina meda i čuvarkuće. Potrebno je samleti 300 g listova čuvarkuće i pomiješati sa 500 g meda. Smjesu ostavite nedjelju dana da ostoji u hladnjaku. Onda konzumirati svako jutro, nakon toga uzimajte jednu kašicu smjese prije doručka. Drugi recept. Pomiješajte 3 kašike šipka i koprive sa 2 šlice brusnice. Sve to prelijte sa 2,5 dl ključale vode i poklopite. Nakon 2 sata procedite, konzumirajte u malim gutajima. Poželjno konzumirajte 3 šolice čaja dnevno. Nakon 21 dan terapija se prekida. Kašika žutike prelijte sa 2 dl vruće vode i poklopite. Nakon 15 minuta dobro procedite napitak. Kanadska žutika koriste za ispiranje vagine svaku večer sve dok ne dođe do potpunog oporavka. Ako imate prirodni recept za uklanjanje polipa ili pak nešto drugačije iskustva sa polipima, pišite nam u komentaru. Biće potrebno. Dragi prijatelji, evo nekoliko viceva. Plava dlaka. Jeli, čija je to plava dlaka na sedištu, a? Pita plavuša svoga muža. Pa tvoje ljubavi, ti si plava. Jeste, ali moja farba je garnier. Ovo je za pola nijanse tamnija i puni ton ima. Na pijaci. Da li vam je mlad krompir? Pita mušterija. Da, gospođo, odgovori trgovac. Može li 2 kile, ali da zavijete jedan po jedan? Može. Odakle su jabuke? Iz Smederava, gospođo. Ok, uzimam isto 2 kile. Ako može da zavijete jednu po jednu. Može, kako da ne. A pasulj? Odakle je pasulj? E, gospođo, pasulj nije na prodaju. Omiljeni kolači. Ljubavi moja, napravila sam tvoje omiljene kolače da ti se iskupim što sam ogrebala auto. Šta si uradila? Napravila tvoje omiljene kolače. Papučari. Samo papučari pitaju svoju ženu da li mogu da idu u kafanu. Pravi muškarac nema šta da pita jer zna da ne može. Zvezda padalica. Vidi, pada zvezda. Brzo pomisli želju. Hoću da me oženiš. Jao, vidi, vraća se nazad. Ženske stvari. Gdje si, ljubavi? Evo sa drugaricama sam. Šta radite? Ženske stvari. Grebete druga auto svojim autom? Pitanje za unuku. Šta ti radi grejpfrut? Nije grejpfrut, bako, već boyfriend. Sreća. Može li oženjen muškarac biti srećan? Može, sve dok žena ne sazna. Mare legenda. Čovjek izađe na ulicu i mahne rukom da pozove taksi. Istog trenutka taksi se zaustavlja pored njega. Otvaraju se vrata, taksist ga pozdravlja uz napomenu. Savršen tajming, isto kao Marko. Putnik. Ko? Taksist. Marko Ivanović. To je čovjek koji je uvijek sve radi u pravo vrijeme. Baš kao što sam ja naišao kad ste vi digli ruku. Tako se Marku sve u životu događalo u savršeno vrijeme. Pa niko nije završen, taksista. To ne važi za Marka. Bio je izvanredno atletski građen tip. Mogao je osvojiti sve u tenisu. Mogao je igrati golf sa profesionalcima. Pevao kao slavuj. Plesao kao zvezda. Bio je nevjerovatan momak, putnik. Izgleda da je stvarno bio izvanredan čovjek, taksista. Aha, nije to ništa, ima još. Pamtio je kao računar. Znao je svačiji rođendan.
Znaju sve o vinima, koje je jelo naručiti kojom viljuškom ga jesti. Mogu je popraviti sve, ne kao ja. Ja zamenim osigurač i pola ulice ostane bez struje. Ali Marko je sve radio kako treba. Pa stvarno je bio neverovatan. Uvijek je znao najbrži put promeniti ulicama. Ne kao ja, ja se uvijek zaglavim, ali Marko nikad nije pogrešio. Uvijek je znao kako postupati sa ženama, nikad im nije suprotstavljao, čak i kad nisu bile u pravu. Bio je savršen čovjek, niko se ne može porediti sa Markom. Interesantan lik, kako ste ga upoznali, taksista je uz ozda. Ja ga nisam nikad sreo. Umro je, a ja sam se oženio njegovom, da prostite